Pravnik, sveučilišni profesor, političar, analitičar. No prije svega, veliki protivnik korupcije i borac za pravedno društvo. Moram obavljati dužnost u vašem interesu, da ne smijem primati darove, da moram imati odgovornost i da ću uvijek i do kraja mandata biti takav. Izrekao je Kregar dok se te 2009. kandidirao za gradonačelnika Zagreba, a bio dekanom Pravnog fakulteta. Gradonačelnik nije postao, ali jest nezavisni saborski zastupnik 2 godine poslije na koalicijskoj listi SDP-a. Josip Kregar ili Kreg, kako smo ga prijatelji odmilja zvali, prije svega dobar i pošten čovjek i iskreni prijatelj. On je zaista bio i ozbiljni znanstvenik na području društvenih znanosti, bio je društveni komentator, političar, kritičar, analitičar, dakle jedna svestrana osoba, erudit. Iako politički angažiran, ne zaboravlja na akademsku karijeru. Koliko će od tih njegovih želja da izgradimo dobro društvo na kraju biti realizirano, vidjet ćemo. Ljudska prava, borba protiv korupcije, etika u javnoj sferi i u društvu općenito, to su bile neke od njegovih ključnih tema. Izraze sućuti uputili su predsjednici vlade i države. Pamtit ćemo ga i kao zastupnika u Hrvatskom saboru te angažiranog političara i autora zakonskih prijedloga i drugih radova iz područja lokalne uprave i samouprave, borbe protiv korupcije i sukoba interesa te zaštite ljudskih prava. Kao pravnik i sveučilišni profesor, a pogotovo kao političar i britki analitičar društvenih i političkih događanja, naš Josip nikada nije odustao od borbe za pravednost, istinu i transparentnost. A Kregarovi studenti danas pišu. Otišao je profesor koji nas je učio o važnosti izražavanja kritičke misli.